naša grešnost i nesavršenost ne treba da nam bude izgovor, niti razlog da ne čitamo Sveto pismo. Naprotiv, baš zbog toga što smo grešni, a svi smo grešni, svi smo u Božoj riječi, u Svetom pismu kaže da smo svi sagriješili i lišeni smo Božje slave. To je apostol Pavle napisao u poslanici Rimljanima. I mi znamo da smo grešni, zato nam je potreban spasitelj. Ali kako da znamo da smo grešni ako ne čitamo Sveto pismo? Pa baš iz tog razloga treba da čitamo. Sjećam se jedna osoba mi jednom rekla da ne čita Sveto pismo, da ne čita Bibliju, upravo iz tog razloga. Biblija, Božja riječ, ga podsjeća na to koliko je grešan. I možda ja tada nisam baš znala kako da odreagujem na to, kako baš ispravno da odgovorim. Ali evo sada mogu. I ako ta osoba sluša, i za sve one koji tako misle, želim da kažem sljedeće. Upravo zbog toga treba da čitaš. I dobro je da čovjek zna da je grešan, da ima spoznaju o grijehu, da je svjestan svojih grijeha. To je vrlo dobro. To znači da ništa nije izgubljeno još uvijek. I ima nade. I za svakog ima nade. Ali prije svega ima nade za čovjeka koji se preispituje i koji je svjestan svojih grijeha, koji je osvijestio to u sebi, koga savjest osuđuje. To je prvi korak. To je u stvari prvi korak ka obraćenju, ka prihvatanju Isusa Hrista kao svog Gospoda i Spasitelja, ka oproštenju grijeha i ka spasenju, ka vječnom životu. Jer ako mi ne priznamo da smo grešni, ako mi mislimo da nismo grešni, ako mislimo da smo dobri takvi kakvi jesmo, onda zaista nema nade. Jer kako da se takva osoba pokaje? Ali ako znaš da si grešan i ako se kaješ zbog svojih grijeha, ako si voljan da napraviš taj prvi korak prema Bogu, vjeruj da će i Bog prema tebi napraviti 1000 drugih koraka. Samo jedan korak tvoj prema Bogu i Bog će učiniti čudo. Bog će ti ispružiti ruku pomirenja. Bog je zato i poslao svog jedinorodnog Sina Isusa Hrista na